Adaly, opíše se, primjer teksta neki. Sad, što idemo na ovaj desni dio. On je dosta bitan, pa bi molio znači da se uvijek posveti određena pažnja kad se editira taj dio priče, inače dole piše znači ko je objavio i vaše će ime prikazati se u članku. U pravilu ćemo ostavljati da dozvoljavamo komentare. I to je bilo to što se ovog dijela tiče. Sa desne strane, znači možete sejvat svoj tekst kao draft, što znači da poslije ćete nastaviti na njemu i on neće biti objavljen. Možete preview napraviti, znači možete napraviti pregled teksta tako da ga ne objavite, ali da pogledate kako bi to izgledalo prilikom kad objavite, evo, članak, vidite, to se fino vidi. Ovaj Active Preview je gumb koji ćemo koristiti za uživo prenose, znači članci koji se budu upisivali znači prilikom uživo prenosa iz dvorane, svaki put prilikom promjene nekog teksta kliknut će se Active Preview koji će nam onda tamo refreshati sve podatke na samoj stranci, to neće morati raditi kao do sad svako 3-4 sekunde, nego će se znači to raditi vašim klikom na ovaj Active Preview. To još trebamo podesiti neka prava pristupa koja nas sad muče, ali to će ovo dana biti riješeno. Znači sad tu imate znači status draft, znači kad publishate to, znači objavite, tu će biti status publish, visibility, znači ko to može vidjeti, ako je public, znači svi to mogu vidjeti. Publish immediately, znači ovdje vas pita u biti da li želite objaviti odmah ili ako kliknete edit, možete ići na određeni mjesec, datum, godinu, sati, to promijeniti, znači ako želite da se to objavi za 24 sata ili kad već, znači možete napisati unaprijed članak, kliknuti tu OK, to bi bilo to. Ovdje znači mute trash je obrišete taj članak, a publish objavljate taj članak na portalu. Što se tiče kategorija, sad kategorije su iz određenih razloga morale biti drugačije malo posložene nego je to bilo prije. U pravilu što se tiče prve lige i druge lige, ovdje ćemo pokazati na samom portalu. Nadam se da će nam to sad raditi, hoće. Znači, tu imamo ove članke, znači najnoviji članak, inače evo, možemo odmah skupa pogledati sučelje. Tu su dakle meni, pretraga portala, 7 zadnjih objavljenih članaka, arhiva članaka po mjesecima, jel? Komentari, tablica prve lige i tako dalje. E sad, ovaj dio je bitan, znači u ovom dijelu se pojavljuje uvijek zadnji objavljeni članak, to se pojavljuje tu, jel? Izdvojeno je posebna kategorija i to su pravilo članci koji će duže vrijeme, želimo da duže vrijeme ostanu na početnoj stranici, recimo da Iner odustao od lige, je dosta bitna vijest koju moramo držati duže vremena na početnoj stranici. Da ždrijeb kvalifikacija za UEFA Futsal Euro 2012. i takve stvari, neke intervjue, znači to ćemo držati članke da nam ne bi prebrzo otišli sa portala i njih podešavamo, znači postoje kategorija izdvojena. No? Što treba naglasiti, to je da ukoliko bi vi objavili, kliknuli izdvojeno i recimo prva hrvatska nogometna liga, to bi značilo da bi se članak pojavio tu jer je najnoviji, pojavio bi se tu jer je izdvojeno i pojavio bi se tu jer je prva hrvatska nogometna liga. Znači izdvojene članke, isključivo njih,
selektiramo samo izdvojeno. Znači, ne stavljamo ih dalje u kategorije, poslije kad oni odu s početne stranice ćemo ih premjestiti u kategorije u koje oni pripadaju. Nažalost, to se nije moglo drugačije riješiti. Ukoliko ne želimo da u jednom trenutku na početnoj stranici nam bude isti članak na tri različita mjesta. Kad stavimo izdvojeno, on će znači biti tu kao najnoviji članak i to treba biti tu i bit će tu kao pod svojom kategorijom. Druge kategorije, znači sve druge kategorije osim izdvojeno i cijeli taj stupac je znači izdvojeni članci. Druge kategorije pod izdvojeno, znači podijelili smo ih na prvu Hrvatsku malogovetnu ligu, drugu Hrvatsku malogovetnu ligu, znači uključujući sve četiri lige. Ostala domaća natjecanja, znači tu ćemo ići na kup, ne znam, playoffs i tako dalje. Iz svijeta, amaterska natjecanja i prenosimo, znači vijesti sa drugih portala. Jel? Te sve imamo, znači kategorija, prva Hrvatska i druga Hrvatska nogometna liga istovremeno će, radi toga što je to bilo moguće tako postaviti, prva Hrvatska i druga Hrvatska nogometna liga će se prikazati odmah automatski tu. Znači ako odaberemo kategoriju ovu ili ovu, automatski će se prikazati na početnoj stranici kao prvi članak u toj kategoriji, jel? Odnosno zadnji objavljeni članak u toj kategoriji. Što se tiče amaterskih natjecanja i ostala domaća natjecanja, znači ostala domaća natjecanja, ako vi odaberete bilo što, znači odaberete kup, tada morate dole odabrati i ostala domaća natjecanja kako bi se taj članak stvarno pojavio u onoj kategoriji ostala domaća natjecanja. Ista stvar, znači imamo tu i prenosimo, ja? Gdje će se pojaviti kao posljednji napisani članak u toj kategoriji, ja? Tako i za amaterska natjecanja koje tu vidimo, imamo, jel? Kategoriju od tog. Znači, kakva je sad razlika između amaterska natjecanja i amateri? Znači, amateri objavljuje se, znači, kategorije u pravilu, sve kategorije osim ovih tu, znači, tri, četiri kategorije, sve ostale kategorije prate točno meni, znači druga Hrvatska, druga istok, zapad, sjever, jug, jel? Mlađe kategorije, juniori, kadeti, ostale reprezentacije, seniori, U21, znači sve te postoje kategorije u ovoj listi kategorija, a amaterska natjecanja su kategorija kako bi objavili to u, na ovom mjestu, prenosimo kako bi objavili to na ovom mjestu i svijeta kako bi objavili na ovom mjestu, jel? I ostala domaća natjecanja. Znači, u principu sve kategorije prate meni, osim ove četiri kategorije koje su posebne, koje treba kliknuti kako bi se ti članci pojavljivali na početnoj stranici. Jel? Znači, to sa kategorijama trajat će jedno određeno vrijeme da se malo naviknemo, ali je to dosta bitno radi same strukture portala, dosta je bitno obrati pozornost na to. Jel? Post tags, to ćemo vidjeti da li ćemo koristiti, featured image, to isto ne morate oko toga brinuti, ali u svakom slučaju, ovo ćemo izbrisati, jel? To nam ne treba. Znači, to smo sad obradili otprilike dodavanje novog posta, sad da ne zaboravimo, znači dashboard, kad dođemo na sami portal, to će nam biti prikaz ovakav. Add new smo pokazali, e sad post. Post znači prikazuje sve članke objavljene do sada na portalu. Možete koristiti ovu tražilicu koja je onako pokazala se dosta dosta dobra, jel? Pokušao sam s njom pretraživati, stvarno prikazuje članke koji su vezani s pojam koji ste upisali u tražilicu. Također možete, ne znam, bulk actions misli se znači na zajedničke neke akcije na više članaka, znači ako ja odaberem
tri članka i kliknem edit, on će mi, i kliknem apply, on će mi editirat ta tri članka koja sam odabrao. Tu mogu po datumima filtrirat, znači da mi prikaže samo od ovog mjeseca, pa sam si time značajno smanjio potragu za nekim određenim člankom ili po kategorijama, jel? Koja se tu pojavljuju, možemo znači podesiti znači po datumu i po kategoriji i onda filtrirati, to će nas dovesti dosta blizu bez obzira na to koliko članaka ima. Tu vidite, znači daje vam broj published, scheduled, drafts. Znači kada bi kliknuli u onoj opciji dodavanja novog članka koju ćemo sad ovdje prikazati, znači kada bi kliknuli save draft, taj članak koji smo spremili i sad želimo nanovo raditi na njemu, bi našli tu. Jel? One članke koje smo obrisali, on nije obrisao s portala, nego ih je poslao u trash koji ću ja s vremena na vrijeme isprazniti, čisto zato da da nam ne zauzima mjesto na serveru. Što se kažem tiče kategorija, radi strukture samog članka, znači vi tu možete dodavati nove kategorije, to nije nikakav problem, ali radi strukture samog članka to ćemo se morati također konzultirati sa mnom, to možete poslati mi na, na moj mail zahtjev za eventualno za nekom novom kategorijom koju smatrate da je potrebno, najmanji je problem to otvoriti. Još što sam htio pokazati, možda bitno za nas je znači, linkovi, gdje je, znači, ovo je praktički ista akcija kao i prije, znači gdje vi onda klikate na, tu ubacite određeni URL. Tu stavite da li hoćete da se otvori u novom prozoru, to obavezno stavljate, znači na svaki vanjski materijal dobro je da naš portal i dalje ostane u browseru, a ne da posjetitelj ode dalje. Klas ne morate ništa i znači kliknete insert i dobili smo link na vanjski sadržaj. To bi bilo za sad. Pa sa nekim naprednijim mogućnostima portala ću u drugom videu. Pozdravljam.